Prvo, tihi rad, za susjedstvo. Za susjeda. Za susjede, da. My mood. Aha, it's house mood. To, i quiet. Sad, quiet. E, sad ćemo čuti kako zvuči zvuk za susjedstvo. Evo, možeš krenuti. Je bio tihi zvuk za susjedstvo, da vidimo kako sad zvuči sportski malo. Da? Može? Može. Ajmo, opleti. Dobro. Hoće. Susjedi će biti zadovoljni.